Colombo, ya pimamento. For Mercedes, where they see you moving top speed. City family, you jumpy. Philly wallet for the school fee. Yeah, take it from me. You are the R. Make it command and sniff it on it. Yeah, take it on it. Follow the heart. You are the star. You basically, yeah, true and legit. You are cool and your fit. You don't use all the chance. Go do what I'm saying. You deserve it. Dobar dan, dobrodošli u novi video. Jel mi dobar naslov pun gaz po autocesti? Po njemačkoj autocesti. A? Pa jest. Jest. Evo ovako, nalazimo se u mjestu Baden-Baden, to jest u Osu. I ovdje smo zato da bi pokazali malo ograničenja na brzina. Da im malo pokazali kako to izgleda u Njemačkoj, budući da se mnoge teme vode kad se nešto radi oko auta, oko vožnji, onda se priča puno o tome šta se smije, šta se ne smije raditi. Sad oni ljudi koji ne žive u Njemačkoj, teško se može dočarati neke stvari, kao što su recimo evo ovako jedno mjesto gdje je ograničenje 30, da se svi drže ograničenja od 30. Znači strogo, 30, 33 nije važno, ali niko se ne vozi 40 recimo. Zato što već na 38 ćete dobiti kaznu ako slika kamera. A kad će kamera biti postavljena, to niko ne zna. E, sad ćemo skrenuti ovdje lijevo. Da vam pokažem jedno najnormalnije mjesto. A ovo nije inače najmanje ograničenje koje negdje u Njemačkoj postavljeno. Znači evo ga, imamo prvo 30 ovdje na sat. I sad ćemo ovdje malo niže imati još jednu tablu ograničenja. Inače ovaj dio je novo uređen, ovdje su stambeni dio, onako mirni dio grada i uopće da bi se nekako otjerao promet iz tog dijela. Možda je to još jedan dodatni razlog zbog kojeg se stavljaju ograničenja, kao što je evo ovdje ovo 20. Znači plus što ima škola, ovdje je ograničenje 20. I ono što je zanimljivo, ovdje zna stajati policija. Evo ovdje je fino poplaćeno, onako baš lijepo, ima crkva ovdje, tu je negdje škola i jedan miran dio gdje se drži, gdje se mora voziti 20. I sad kad nađete sa one strane, ovdje se može doći kad policija. I za brzinu 30, ne daj Bož da voziš 35, 40 ovuda gdje je ograničenje 20, otiće ti vozačka na sigurno mjesec dana. Plus novčana kazna i tako dalje. Sad ćemo se ponovo vratiti tamo, ovdje je ponovo 30 ograničenje. Znači to je... Ovakvih mjesta ima, a ima jedno mjesto gdje je ograničenje, gdje sam ja sa kamionom dolazio sa dostavom, gdje je ograničenje 10 na sat. I plus postavljeni blicer, znači postavljena je kamera i ti dođeš tamo fino, voziš se 17 na sat i dođe ti kazna i uzmu ti vozačku. Jer si vozio 7, 8 preko ili 10, da si vozio 20, a 10 je ograničenje, ti si vozio 20, znači ode vozačka, najvjerojatnije. I sad znači juriš brzinom, znači to je Njemačka, pa shvaćate što hoću reći. Znači, gdje ti možeš voziti se na autocesti, sad ćemo malo otići obići autocestu, vidimo kako izgleda autocesta Njemačka i šta je to o čemu mi pričamo. I plus još dvije stvari, a to je ovoga, da, znači prva stvar brzina i druga stvar blicanje na autocesti. Imam i asistenta, ili tako asistenta? Tako je. Tako je. E, sad ćemo ponovo, evo, ja ću se držati ovdje 20, znači, mada sam vidio sad da nema policije nikoga, ali to je jednostavno jedna kultura Njemačka gdje se zna ako je 20 ograničenje, onda se vozi 20. Ako je ograničenje 30, možeš voziti 30. Plus, minus, do 35, nije bitno, do 25 neće vas ni ovdje niko do 25. Ali sve što je preko tih 3, 4 ili 5 km, to je ono odstupanje na mjerenju brzine. Sve što je preko toga kazna, nema razgovora. 15 eura, 15 eura. Za brzinu od 30 i... Ako je 30, ako se vozite 37, bit će nekih 15 eura kazna, 25. A ako se vozite 42, 43 ili 45,
E, to je već malo ozbiljniji prekršaj, bod ide sigurno i ovoga sve može, ovisi opet kako si imao prije ovih, da li si imao nekih bodova, kazni i toga. Može ti uzeti vozačku, ne mora, jel može dobiti veću kaznu, manju, ali uglavnom nećeš proći dobro, to je to. I to je ono što meni recimo lijepo, što ti stvarno na mjestima gdje je primjerena, nije sporo, neko će reći 30 brzina. Da, 30 brzina i nema potrebe da se voze brže. Evo pričamo o kameri, evo jedne kamere, evo upravo ovdje, Mati sad ju nisi snimio, možemo ponovo napraviti krug. Postavljene kombi i snimaju brzinu. Hoćemo se provesti još jednom? Hoćemo. Odlično. Kao da su nas pitali kada postave kameru. Evo, to je ta situacija, znači strogo 30 brzina, evo ga bijeli kombi. Iza kombija fino namještena kamera. E sad obišli smo dio gdje ima ograničenje 30, ima ograničenje 20. Tamo gdje ima ograničenje 10 ima sat vremena vožnje odavde, pa nećemo ići sad tamo. Jel' tako, Matej? Tak je. Možda nema sat vremena, ali ima 40 minuta sigurno. Pa imaš na svakom, na parkingu od Reala recimo, tamo ja mislim da je 10. Ne, ovo je baš, znači ovako, ima ulica, više kao pješačka zona, ima ograničenje, piše 10 na sat, ima ono, da je šetnje, da ima djeca i to, i imaju oni stupovi, znači dva, jedan i tu, i s ove i s one strane, kamere, znači stavljene, i ko vozi brže od 10, pnju, znači par naših tamo vozača gdje sam prije radio, su slikali ovoga i dobili su kazne, srećom, bilo ne znam, 25, 30 i 35 eura, tako je nešto, bilo su vozili 16, 17 na sat. I čudili su se šta ih je blicnulo, ono, voze vuku se, doslovce na leru. A to je to, znači to je Njemačka. Ali, zato, znači sa druge strane, kad imaš auto, tehnički ispravan, imaš auto koji ima puno konja, imaš auto kojem je brzina 200 na sat, kao Fići, brzina od 30 na sat, recimo, jel, kad imaš auto koji ima velike kočnice, velike disko, što je rekao moj jedan prijatelj, isto youtuber, kaže imam auto sa velikim kočnicama. E, kad to sve imaš i onda si ovoga, izađeš na autocestu i onda ti bude recimo ograničenje 130, Španjolska recimo 120, znači u Španjolskoj je ograničenje 120 na sat. I sad ti imaš Audi biturbo sa ne znam 300, koliko oni imaju, 23 konja, auto koji znači razvije brzinu 300 na sat od čale, kojem je brzina od 250 kao na auto srednje klase, brzina od 100 na sat, jel? I imaš takav auto, izađeš na autocestu i onda, šta, namjestiš tempomat na 120 i to je to. Sve što radiš preko toga si u prekršaju, loš si primjer drugima, divljaš, nisi dobar vozač i sve ostalo. Dok, znači u Njemačkoj, zato su mnogi zavidni u biti ljudima koji su imali priliku voziti i voze po njemačkim autocestama, zato što jednostavno se dođe do dijela gdje je autocesta dovoljno široka, ima dovoljno prostora, tri trake su i čak i nije ni bitno da je ovoga, kako bi rekao, da kao ono, nema gužve, kao neki su sati, pa sad onda zbog toga se može se brže voziti. Ne, da pače, baš i kad bude dosta prometa, ponovno se ta ograničenja na tim određenim dijelovima ovoga miču, jel bude čak oni znakovi koji svijetle, gdje mogu mijenjati brzinu, gdje mogu ispisati bilo šta, i onda sad stave 130, 120, i onda se ne znam, recimo bude ono, da ima prometa dovoljno, a da nije, kako rekao, sigurno je, znači nema nekakvog ovoga, nekakve velike gužve, ali da bi se sad taj promet ubrzo, onda namjerno, znači stave znak, prestanak svih zabrana, i onda se jednostavno taj komplet promet ubrza, znači da bi što prije to sve prošlo, da bi se raščistilo, da bi bila manja gužva, jel? A ne staviti onda, sad je ne znam, gužva, sad ćemo staviti 100 na sat, pa će se nabijati, pa će se stvoriti još veća kolona. Čak i na nekim mjestima gdje su dvije trake ima ovoga, na dozi mjesta ima gdje su dvije trake, pa ne bude ograničenja. Tako, ima i gdje su dvije trake, ista stvar, ali jednostavno neko
ko nije bio, nije vozio po njemačkim autocestama, treba doći doživjeti njemačku autocestu, vidjeti kako to funkcionira. Prije svega otići, jedna stvar koju sam rekao, najteže našim ljudima se naučiti pravila desne strane. Svi znamo pravila desne strane, ali gdje god je 30, recimo sad ovdje u mjestu, to su sve 30 ograničenja, to je zona 30 i u tim svim zonama nema znakova drugih. Znači, što znači kad dođe bilo koje križanje, koliko god ti si sad na cesti koja ide ravno i uključuje se neka manja cesta koja bi po svim logikama kod nas bila sporedna cesta, ne, ona je u zoni 30, je tebi sa desne strane i ti moraš stati. Tu imamo glupu situaciju, recimo mi kad skrenemo u našu ulicu, tu kod zgrada i sad ta ovako ide kao malo zaujamo tu jednu ulicu koja je u biti slijepa, ali ti je sa desne strane i ako neko naiđe sa te strane, ti u biti kao na nekoj glavnoj cesti moraš stati tom čovjeku da bi stao da on izađe van. Jel? Znači pravilo samo desne, nije te zanimati ko ti ide s lijeve strane i ako ti ideš pravo, tebi je bitno da li ima neko sa desne strane. I to je u zonama 30 tako. Druga stvar, znači te ograničenja 10, 20, recimo puno budeš voziš sad prema odavde od Karlsruhe prema Bruxellesu i u tri sela imaš ograničenje 30 i voziš se 3 km se voziš 30 na sat. Ali zato imaš na autocesti, možda u istom tom dijelu paralelno sad s tom cestom, kad bi bio na autocesti, prestanak svih zabrana. I ako imaš auto koji može voziti 180, 200, 250 na sat, ti se možeš voziti 250 na sat. E tako, sad ćemo se uključiti na autocestu. Znači, ljudi koji uopće nisu vozili nikad po njemačkim autocestama ne bi trebali uopće komentirati bilo šta vezano, jer ne možeš pričati o nečemu što nisi probao, jel? Ko što ja ne mogu sad tvrditi da smes od krokodila ne valja pečeno, a nisam ga nikad probao, jel? Znači, skroz je nešto druga situacija, kompletno kako je uređeno sa tim kaznama, sa ograničenjima i sa svime time, tako isto autocesta njemačka je nešto sasvim drugo od drugih autocesta. Šta se dešava? Da jednostavno gdje nema ograničenja, da jednostavno svi ubrzaju i ako se ti nađeš u srednjoj ili u lijevoj traci, ti jednostavno isto moraš ubrzati sa svim tim ljudima. Evo ovdje sad imamo situaciju, prije nismo imali ograničenje i to je to. 120, to sam rekao, kad je prekriženo, ne znači da možeš voziti koliko hoćeš na sat. Kad je prekriženo 130 isto, u biti ne znači ništa, nego je dozvoljena brzinom, znači kad nema ograničenja, mora biti prestanak svih zabrana. Ali, znači, je preporučeno 130, znači i u Njemačkoj kao i za sve države, isto većinu država vrijedi ograničenje od 130 i to je brzina koja se preporučuje svakome da se tom brzinom vozi. A ako su uvjeti na cesti, znači dovisi da li je magla, da li je kiša pada, kakva je cesta, da li je, znači sve to ti trebaš kao vozač procijeniti svoje sposobnosti i sposobnosti vozila i na dijelovima gdje nema drugih opasnosti, nego gdje jedno ti možeš biti opasnost nekakva, je da ti odlučiš sam, znači koja ćeš brzinom voziti. I točno to piše u zakonu, to nije nešto je sad neko izmislio, nego točno to tako piše u zakonu. Znači tako piše u zakonu. Isto tako piše druga stvar koja je usko povezana sa time što je Mate napravio kada je prestizao i kada je blicao. U njemačkom zakonu isto tako stoji, znači ne stoji nigdje da je zabranjeno blicanje, znači policija nerado vidi, znači naravno da se neće dolaziti nekome blicat mu da se sporo vozi, da se... To je zabranjeno, krivo, po gradu znači, blicati te stvari, tako, ali... Znači blicati i sad je znači, blicanje općenito, ali isto tako je, ako ti voziš sad da nema ograničenja i voziš se sad 160-170 na sat na autocesti i tebi jednostavno izlječe drugo vozilo ili vozi, znači jako sporo, ima kamion je skroz u desnoj traci, srednja je slobodna, a taj u skroz lijevoj traci možda nije na telefonu na uhu, ali je možda upalio preko Bluetooth s nekim priča i on je apsolutno se isključio i svega vozi 120-130 i drži se lijeve trake i ti si brži od njega, znači ti imaš, kako bi rekao, on bi kao vozač trebao pratiti da ima vozilo koje pristiže većom brzinom, znači da si u namjeri pretjecanja, pogotovo ako imaš upaljen žmigavac, znači on bi se trebao skloniti. Ako se ne skloni u tom trenutku, ako mu blicaš, niko ti ništa ne može. Znači nije zabranjeno da upozoriš druge da ne drže do pravila, jel? Znači u biti on smeta na toj strani, jednostavno lijeva, ako su dvije trake, znamo da je lijeva za preticanje. Znači ako si na lijevoj traci, prestižeš, jel?
Ako su tri trake, ako se voziš brže, imaš vozilo koje te, koje usporava, ne tebe, nego usporava druge, veća je opasno da se tada dogodi nekakav sudar ili da se neko, kad kažem, da vidiš, da primijetiš da je neko dolazi u situaciju gdje ima ispred sebe sporije vozilo, možda kamion, i vidiš da ima namjeru prestići taj kamion ili što već, i, a ti voziš recimo brzinom od, gdje nema ograničenja, možda voziš i samo 130, onako je vozio 110, postoji šansa da jednostavno da te nije primijetio i da, da počne izlaziti na tvoju stranu, onda ćeš mu blicati, tako da to su, to su te dvije stvari osnovne koje treba znati za autoceste. Prekriženi 120. I sad bi u ovom trenutku bi bilo preporučena brzina 130. Preporučena brzina 130. Tako da ja recimo kod njemačke autocesta gledam da vidim znak prestanak svih zabrana. I kad bude prestanak svih zabrana, znači tu mogu voziti koliko me volja. To je bijeli znak sa onim sivicom, bez ičega iza. Tako je, prekriženo ovako, znači to je to. Koliko ja smatram da mogu sposobnosti svoje i mogućnosti auta. I onda, kad imate situaciju gdje se vozi na autocesti, primjerice 200, 220, 230, 250, nađe se 2-3 auta i svi praše, što se kaže, 230, 40 na sat, i u jednom trenutku u daljini vidi se ograničenje 120, znači dolazi do promjene ograničenja, automatski svi koče, ne da puste gas, nego koče, usporavaju i drže brzinu od 120 km na sat. I to je njemačka kultura, njemačke autoceste i sve ostalo, gdje vi ako niste, ljudi koji stvarno, koji nisu vozili, nisu vidjeli situaciju, nisu vidjeli tu frekventnost vozila, takve aute i, i tu cijelu situaciju, jednostavno ne bi sebi trebalo davati za pravo onda komentirati neke druge stvari kad čovjek ovoga iskoristi ovako jednu lijepu mogućnost, znači gdje svaki muškarac koji ima dobar auto normalno želi probati jednom, barem probati, ili ako negdje putuje i 2-3 puta i gdje može, znači ako i želi sad ima, ne znam, putuješ 1000 km, imaš sad, znaš da imaš primjerice Ulm, Minhen, neki možda 100-200 km, ne znam, mogućnost voziti 160, to se nešto ne bi vozio 180 ili 200 na sat, ako ti nije financijski za džep. Bitno je, jer jedno je tu, kod toga, da li ćeš potrošiti više ili manje goriva. A što se tiče sigurnosti svega, znači, od, pogotovo auta koji ima autopilot, gdje ne može skrenuti van crta, gdje imaš ovoga, distancu, gdje će on kočiti ako dođe do zastoja, i sve to, gdje ima stvarno do, i, do, i dobre kočnice, i, znači apsolutno sve za jednu vožnju, za jednu takvu vožnju, što ne bi onda to iskoristio. I stvari koje ti možda nisi doživio koliko ja su, pošto ja vozim sportski auto, kad najde neko drugi s tak nekim autom, prvo ti blica, žmiga, maše, ono, pozdravlja, i onda se ganjamo, ono, ne znam, 5-10 km i poslije tog svako na svoju stranu. Dok tak neška bi radio dolje ili bilo gdje u drugoj kojoj državi, odmah si na drugoj strani zakona, nisi legalan. Tako je, da, odmah, znači ti nisi držao s ograničenja i nisi pouzdan vozač, nisi siguran, zato što je jednostavno kod nas, znači nema, ima samo crno i bijelo, znači nema ni sivo, nema ništa, znači apsolutno ne, u puno stvari, mislim, ne znam, evo Mate je pričao kad je, kad je imao situaciju i razgovor s policijom, koliko su bili ljubazni, koliko su stvari pričali, to je ona pristupačnost, što je bilo, jedan kaže, i kad imaš nezgodu, razmijene se vizit karte, doviđenja, čao, kao ono kaže, čak je se čovjeku lijepo kad se udari s nekim, sudar i takve neke stvari, doslovce, znači, on će ti reći, gledajte gospodine, pogriješili ste u tome i tome, znate, mi smo snimili, dođite, ne znam, do vozila, ja sam imao tu situaciju sa kamionom, znači na parkingu sjednite unutra, evo vidite ovo, znači ništa specijalno, nikad nisu čak ni napadali, nisim, ne znam koliko od nas da bude odmah ono, znači osjećaš se, kako bi rekao, ono, dođe ti kao šerif, ne, ovdje pitate da li, želite li kavu popit, pa ti čovjek napravi kavu, popiješ kavu, znači tamo popričaš, kaže ti, ne znam, ja kad sam bio krenuo špediciju vozi, bilo je nešto za listiće, pa dobro, kao, vidi su da nisam se susreto, kaže, ajde molim vas to napišite odmah, pa onda krenite dalje, kao, ono, kad ćete imat kontrol, kažem, ono, ljubav, znači, neki drugi svijet što se toga tiče, tako da, to je to, evo, za ovaj video i... I još jedna stvar, puno se ljudi okreće, bar sam vidio da su meni pisali na onu, ajmo red seriju, Achtung Kontrole, što snimaju.
to prvo i osnovno su uvijek većinom ljudi koji zaustavljaju, koji se voze na ograničenjima gdje je 120, on se vozi 180 i slične stvari. Da. I onda se vidi nekad kad su policajci skroz neljubazni i svakakvi znaju biti. Zato što ali to je baš ono, stvari znači, koje su skroz si... zabranjene i kak bi, kak bi ispalo na, da oni se tak predstavljaju drugim ljudima na televiziji i ostalo. Ono, vozio si, ne znam, 60-70 preko ograničenja i on ti dolazi ljubazno i daje ti ruku, razumiješ? U nekim situacijama nisu ni oni ljubazni, ali to je ono, normalno. Mislim da je bilo u onom autokontrola kad su čovjeku našli fantomku čarapu, toki voki i žicu. Na, Poljaci. Provadijat pa su mu rekli ono, ništa normalno su ti razgovarali, rekli su dobro, okej, možeš put Poljske, ne možeš u Njemačku s tim, jel ono, mislim ovo je što ti imaš u autu. Da, bit, znači bit će neljubazni, a to sve ovisi od, od tebe, ali dok si ti, što sam ja se susretao, recimo gdje sam imao i zabranu preticanja, pa sam pretekao, vatio sam na tebi u kadru, jesam, nisam, yes. Ja, nisko stoji. Jes, jes. Ovoga, pa sam rekao, čak sam se i nasmio i rekao sam im, eto tako, rekao ja, rekao sam prestizo i vidio sam i vas, ali rekao, glupo je što ona ispred mene koče. Čovjek je vidio čisto jedno normalno i moju komunikaciju, mi smo lijepo pričali i rekao je na kraju da sam okej okay i sve, znači, vatio sam neku kazu, eto toliko da je nešto napisao tamo ili vidio. Vidio bi, znači vidi se, kako bi rekao, imaju, školovani su da imaju taj osjećaj, feeling, znači da imaju tu empatiju prema drugim ljudima, dok kod nas, znači on je kad izađe, ja sam policajac i to je to, znači ti, znači on će tebi namjestiti da, da budeš u prekršaju prije, ne samo da bi, da bi napisao kaznu, da bi doneso kaznu k sebi u stanicu, znači to znam, to sam čuo, to je tako, znači ne smije doći iz smjene dok nije napisao 20 kazni danas i to je to. Pa ako treba i namjestit će ti se, a to je skroz neki drugi svijet od Njemačke i općenito tamo Balkana. To je to, Mate, ja sam završio.